Poklade su i ljudi su dani, e, poklade su i ljudi su dani. Meni mama u kolone brani, ej, meni mama u kolone brani. Nemate nekakvih političkih opcija, s obzirom da jedna Njemačka, da jedna Švedska mogu imati piratske stranke, zašto vi u Hrvatskoj ne bi mogli imati piratsku stranku? I ja kao pirat odlučim doći u vaš grad i preuzeti vlast. Da bi preuzeo vlast, naravno, moramo prvo pronaći i aktualnog gradonačelnika. Gradonačelniče, jeste tu negdje? Molim vas jedan veliki pljesak za još malo aktualnog gradonačelnika, kojega ću zamoliti da vam se obrati s nekoliko riječi, ali ipak sam u posljednji trenuci vladavine za jedno određeno vrijeme. Dragi sugrađanke, sugrađani, još malo smo zajedno. Nakon toga, Piratska Republika preuzima vlast u našem gradu. Zabavite se, provesedite se s njima koliko god možete. Vjerujem da ćete se dobro zabaviti zajedno sa našim Sperom i da će sve biti u redu. U gradu novaca ima, kad se vratimo, čekam da sve bude potrošeno.
to sigurno neće biti problem, jel tako? Kad su pirati štedili na novcu, nikada. Jedino su zgrtali i skrivali u svoje nekakve pećine i sve ostalo. Zahvaljujemo gradonačelniku, a sada ga molimo da nam i preda ključ grada, jer kako ćemo vladati gradom ako nemamo ključ? Vlast je naša! Zahvaljujemo gradonačelniku, a prijavno što upoznamo i vidimo sve ove silne grupe koje su nam ove godine došle na 24. Đakovačke bušare. Molim vas da pozdravite i ove konjanike koji su nam se predstavili, prvi su nam prošli. Ovo što se čulo, bilo odlaganje ovoga ključa ovdje na pod. Dakle, kao što rekao, molim vas da pozdravite Andriju Obrovca koji nam je nosio državnu zastavu. Pozdravite i Josipu Luciće koja je nosila zastavu Osječko-baranjske županije. Ivan Babić nosio je zastavu Bušara. Ivan Lucić grada Đakova i Adam Klajić zastavu Europske unije. Pozdravite ih još jednom velikim pljeskom. Već nekoliko godina moj vjerni prijevoz, pozdravite i državno bilo Đakovo, gospodina Tomislava Obrovca, Maru Kretović, Katarinu Čović i Gorana Grizeka. A ono što trebamo sada reći, neka bušarska povorka krene! Nakon Kodanika i Zapadna državna gleda Đakovo, služeno Nikolički trend Zemka iz Zemaca Đakovački. Tu su Andrija Obrovac, Tomislav Dakljenović, Josip Kavašević, Barbara Penica, Ivan Matović, Luka Petrović, Josip Čosić, David Petrović, Magdalena Obrovac, Ivan Matović i Luka Petrović. Stiže nam i konja vojska udruga Đakovština Đakovo. Božena Kralec, Ivo Romac, Zvonimir Zračević, Iva Đukić, Ivan Ranković, Barbara Golden, Martina Živko, Nikolina Karolić, Barbara Vuković i Magdalena Vuković. Pozdravit ćemo i Količki klub Ravnica iz Širokoga Polja. Tomislav Đapić, Marko Đapić, Tomi Horvat, Drago Žitić, Adam Klajić i Lorena Klajić. Nešto mi slabo priješite, dajte mi vas pozdravite ove jakače. Nakon Kolničkog kluba Ravnica iz Širokoga Polja pozdravit ćemo i Petrovojsku udrugu Stari graničar iz Županje. Karlo Filipović, Vinko Filipović, Marko Maroševac, Ivan Nikolaza, Petar Meštrović i Davor Zoletić. Iz Boljevojske udruge Mrkova Vrpolja stiže nam Maro Perić, Marko Vrpolić, Antonio Marčinković i Nikola Gašpić. Pozdravite Boljevojske udruge Mrkova Vrpolja. Kolega se ovdje da vidite Ana Hrišćica, već pomenuti su Bili, Ivan Babić, Lucić i Josip Lucić koji su nosili zastave. Pozdravit ćemo također i Količki klub Smješak kojega čine Lana Berković, Nora Basi i Ana Muhar. Koljevojska udruga Buči je Buče Gorjansko, Saša Vojtolek. A iz Koljevojske udruge Stari Perkovci stiže nam Stjepan Kocijević i Josip Biškić. Evo, nadam se da nekoga nismo ispustili niti zaboravili. Erkela Dorić iz Milaja, evo još i to da spomenemo, bili su Adam Dorić i Igor Pavosjanac. Još jedan veliki pljesak za sve njih. A sada samo koliko ruka da sad pustimo pozornicu dolje, pa nastavljamo dalje sa našim masiranim grupama. Thank you.
dragi Đakovčanke, dragi Đakovčani, dragi gošće, dragi gosti, dobar vam dan, dobrodošli na 24. Đakovačke ušare. 24. godinu za redom, dragi vam poklada manifestacija koju slobodno možemo reći da je najveća u kontinentalnom dijelu Hrvatske, usudim se reći možda i šire, možda i dalje. 40 grupa svake godine budu gosti na ovim našim Đakovačkim ušarima. Dičemo se time da nam dolaze gosti iz cijele Hrvatske, ali i iz okolnih susjednih zemalja. Protekle godine imali smo, evo, po prvi puta i goste iz Slovenije, toliko im se svidjelo na Đakovačkim ušarima, kako smo čuli iz turističke zajednice ove se godine, tražili da budu i ove godine gosti i drago nam je i ove godine možemo ugostiti. Naravno, tu su nam i ove godine gosti iz susjedne Mađarske, Mokačke duše, dakle iz susjedne Mađarske i iz susjednog grada Mokača. Koga ćemo sve čuti i vidjeti u ovoj našoj današnjoj gušarskoj povorci? Evo, približavaju nam se. Ja ću sada samo iskoristiti malo trenutak da koji dođu, pa izvaditi svoje papire. Super. Hvala, bio je večer otiče, otiče.
Vučića, zahvaljujemo. Nakon dječja vrtića, Luke Botića stiže u dječji vrtić Ivana Mažuranića, a ovi su nam danas upućeni u Vesele semafore. Pozdravite Vesele semafore dječja vrtića Ivana Mažuranića. 30 njihovih polaznika uz njihove edici Rodan Stojanović i Ankica Topšić. Veseli semafori, pozdravite još jedno vesele semafore. Dječji vrtić Vila dolazi na nekoliko skupina, a svi su oni zapravo maslačci. Pozdravite maslačke dječjega vrtića Vila. Toliko cvijeće osjećate se kao da se na nekako ljivati iz silne maslačke koje nam dolaze i prolaze ovo naše pozornice. Jedno su se i opisili. Pogledajte mi tu masu maslačaka. Ove delice su im Zinka Ljubičić i Danila Baniković, zatim Danika Radiži, Kovika Bebe, Ivana Krastović i Ornela Kopičina, Branka Bebarović i Vesna Lovas, Jadranka Vukašević i Elizabeta Švalić. Svi su oni polaznici dječjega vrtića Vila, ove gospođe koje sam pročitao naravno i njihove ove delice. Mali simpatični maslačci, neki su sa bijelim cvijetom na glavi, neki su sa žutim cvijetom, ali tako inače prilični, neki su procvali, pa imaju bijele ove cvijetove gore, a neki su još uvijek žuti. Dječji vrtić Vila Đakovo. Nakon dječjeg vrtića Vila volim vas pozdraviti i predškole Luke Botića, Kruševac i Široko polje. Oni dolaze kao nogometne lopte. Predškole Luke Botića, Široko polja i Kruševca. Voditelj gospodin Goran Prebek. I nogometne lopte. Spremni za Rusiju i za nerede za nogometno. Eto, kažu spremni za Rusiju i za prvenstvo u nogometu. Super ste se neko obukli lopteno. Pitamo nekog od vas, kako se zoveš? Lovro, po šta si se ti pobukli? Loptu, pa super, nećemo Lovro više zapoznavati. Dobro. Bilo si to predškola, osnovni škola, Luke Botića, Kruševca i Širokoga polja, a zanima nam stižu i ovčice. Stiže nam Sado Laca koji baš ne pokleni. Predškole Josipa Miračovića i Sanaca Đakovač i Sado Ovaca. Voditeljica Ivana Šilić. Da čujemo kako mi to puštate zvuku. Tako. A da ide čujemo kako mi to puštate. Tako. Ma kako, pa treba je ovdje da uzim malo nekog zvuka. Bilo se na to prečko Josipa Turačovića i Sanaca Đakovači kao stado ovaca. Nakon ovčica, doćemo još malo kako mi to vrlo. Nakon njih je stiže nam i mimoze. Još malo cvijeća na našu pozornicu. Predškole, osnovne škole Đakovo, Budovici, Trnava, Đurđevci, Vranjska Varoš i Igraonica. Voditeljice su Monika Martinović i Anica Goreta. Mimozice nam dolaze. Pozdravite mimoze!
Dakle, ovo su Mimoze, Prečko, Osnovne škole Đakovo, Budovci, Trnava, Đurđaci, Levanjska Varoš i igraonice. 80-ak sudionika njihovi pozdraviti čušćima velikim pjesom. Škola Piškorenci, a oni su nam se okupili nešto vrlo slasno, nešto što nam je vrlo drago i uvijek lijepo zavidjeti. Oni su se okupili u pice. Moje srtak se velika, evo šarane pice, pa to sigurno ima pričoza i ovi pravi slavonski i sve ostalo. Jel'a, to ne to bude na to ne dole? Amde, gdje su se puno to udjeli kako to. Jesu, da vam kažem, jesu, da bi želi moja mala sugovornica. Dakle, Prečkola Piškorenci i pice. Zanima nam stiže i predškola, osnovne škole, Strizivoljna, oni nam stižu kao ronioci. Obukli su se u ronioce, imaju i ove kartove za zrak, imaju i maske, imaju sve kao pravi ronioci. Jeste spremljivi za ronije? Jeste dobro, jer ima puno zraka u ovoj vašoj koci. Ma super, evo nećemo vas više naviti. Predškola, osnovne škole, Strizivoljna, mali ronioci, hvala mi je to. Zanima nam stižu i predškole, osnovne škole, Viškovci, Ivanovci, Berenje, Podnjeri, Sarnice, Đakovačka, Našici i Podnjeri. A oni nam stižu kao šareno cvijeće, šareni cvjetovi. Voditeljice su Andreja Magić i Danila Miličević. Pozdravite šareno cvijeće! Korak, upravo ne znam koga da zaustavim da je nešto bilo pitan. Kako se završilo? Ano, pa šta sam se pitao ovdje? Cvijet, a ko ti pomogu napaliti vas? Ano, super, evo. Super maska, šarni, cvijet, ovdje su oni bili. Nakon predškola, osnovne škole Viškovci, Vrnjavci, Vrednje, Pojtjevi, Satnica, Đankovačka, Gašnici i Gorjani, stiže nam i udruga za poticanje radnog razvoja riječnih sposobnosti Slagalica Đakova. Dolaze sa 70-ak djece, a oni su nam se obukli kao ovčice. Stano malih slatih ovčica, kostimi su ozrađeni od kamene i vatice. Inače, udruga Slagalica nudi edukativno-zabavne programe za djecu predškolske dobi. Sva djeca su dobrodošli u našu edukativnu igraonicu i mi program radno da učimo engleskog jezika. Mi učimo i pitanje se dobro zabavljamo poručuju ovdje. Voditeljice su Marijana Ramić i Mirna Cezar. Pozdravite udrugu Slagalica! Miki. Pozdrav. A
Ima i niti sve demokratije sa sobom, opa to izvedeju, opa to izvedeju. Pisao čovjek i da stvara iz džekova. Jadu mali koja teško pude. Nikako da se popne u zornicu. Nešto mi piše, nekada što piše. Kaže, demografska slika u Hrvatskoj. Da, baka i jada sa štakom i sa kajom da sliče. Demografska slika Hrvatska. Je to tako? Samo stari ostali u Hrvatskoj, a mali je pobjeg u žalosti izvan Hrvatskoj. Zahvaljamo. Evo, neću već koji to je vlastno, svi je već koji. I iz Primorsko-goranske županije, iz Rijeske Viškovo, stižu nam kaubojski zvočari. U kaubiju u zapadnom Jelokastrašu u Ovinoci Rijeko sačuvani su jedinstveni narod običan zvočari čije povijete služe do kapovnosti. Vezani za skrčanske krajine, što pokazuje njihova opera, prvobiti njihovo zreće u kojoj djelanju iz rik blokova, zvire i policajne ovoj kroni kroža ciklusa. Pozdravite kaubojske zvočare! Thank you.
Hvala puno za ovaj spis kolegaca, a jedan od sljedeće skupine. Pozdravite mlade članove grupe Veseli Šokci iz Bonitovaca. Oni nam dolaze kao baloni na vrući zrak. U Veseli Šokci krenuli su se nakon 67. godine i održali su se sve nakon godina. Nakon drugogodišnje stavke ponovno su se radom trenuli u listopadu 2012. godine. Danas gledamo dvije riječi na vrućoj srci, a i oko mladu bi se pohvaliti brojni nastupima kroz godinu. Voditeljica ove skupine je Ivana Škebra. Pozdravite Veseli Šokci iz Bonitovaca. Ovo je što je što je kao mačke. Na svojom drugom samom žijem se učinjenom postovođenom, danas je ponovno i stavim osobama
novu procesiju za Bijelovo. Voditeljica je Mira Romalo. Udruga Željena Cincika, Sanita Đakovića. Ja sam se
to će ostati dobra primjerica. I dio, ali ovo radi, biti mesta. Naravno, je potreć način za svoj rad koji naša državi. I zato vam poručujemo, ostavite doma i volite svoje na svoje, a to će je i vaše što je potreć i srpaca. Thank you.
strašno više i počinje dalje. Muške i ženske lošine sa skupenom na ulicu, strašno više ne iskušava, krvene maske i bunte. Što je batalom, zvonce i zvrstom na nevidovitom galanom tjeraju zimu. Pa da vidimo kako oni to tjeraju zimu. Nema veze što nema moje brake.
A šteta što nema rakije. Izdali smo do Petrova Vesela, stiže nam kudu srećna sluga. Stiže nam kao petanečke buše. Počeli su i palinske pogode noške. Buške su strašne, a djevojke vidite buše. Strašne ružne buše koju zavljaju vidjeli su u prezvanju glavi odbora. A velike kralici imaju komade. Zajedno sa ovim trešnjim kumama sa kumama. Pored puna
Mi ćemo njima suditi.
Hoćemo zabiva? Ajde, ono suje! Hoćemo! Ove godine vidjeti, nadam se
da nije za vas ovo pravi. Naravno, program se seli u gradsku nastavnu sportsku dvoranu. Biće i izbor za najbolje maske, biće izbor najboljih tradicijskih maski, izbor najboljih modernih maski, najboljih skupina, najveselijih skupina, puno zanimljivih stvari, biće prilike i za osveženje i sve ostalo. Još jednom hvala vam lijepo svima koji ste pratili ovu povorku 24. Đakovačkih košara i još jednom ponavljam, pozivam vas da dođete u gradsku nastavnu sportsku dvoranu. Priznanje će dodijeliti predsjednik SAKUD-a grada Đakova, gospodin Tomislav Vuković. Teško je bilo se odlučiti, ponavljam, koga sve nagraditi. Uistinu je bilo prekrasnih, prelijepih, originalnih maski, svakakvih. Pa evo, neke smo odlučili i nagraditi sa pohvalama. Pohvala ide predškoli Piškorevci za masku pizza. U ime Piškorevaca, odnosno njihove predškole, nagradu će, odnosno zahvalicu, primiti gospođa Ambra Kordić. Sljedeća pohvala ide KUD-u Hrvatska čitaonica iz Selaca Đakovačkih za masku OPG Vrtlari. Imamo li vrtlara ovdje? Ako ne, uručit ćemo im zahvalicu kasnije. Još jedna pohvala ide KUD-u Zora iz Piškorevaca za masku piljarice. Mladi gospodin ili gospoja, ju snaša. Snaša! Pa nemoj se ljutit, snaša. Evo nam i mladoga gospodina ispred KUD-a Hrvatska čitaonica. Pohvala ide i članovima Moto kluba Đakovo koji su prizorili masku Savudrijska vala. Imamo li koga tu iz Moto kluba Đakovo? Nemamo. Pohvala ide KUD-u Veseli šokci iz Punitovaca. Baloni na vrući zrak. Nema nikog ni od njih. Još jedna pohvala ide udruzi Slagalica, koji su bili male simpatične ovčice, to su oni što su blejali cijelo vrijeme, moramo to reći, bili su uistinu originali. Imamo li nekog iz pred udruge Slagalica? I još jedna zahvalnica ide našim dragim gostima iz Mađarske za Mohačke buše. Dakle, masku Mohačke buše, Buša Group of Mohač. Mislio sam da tako lako da se malo izmaknem u stranu, ali dobro. Dakle, još jednom ponavljam, evo, zahvalnicu je uručio gospodin Tomislav Vuković, predsjednik SAKUD-a grada Đakova. Mi krećemo i na ostale kategorije nagrađivanja. U kategoriji dječjih vrtića grada Đakova nagradu uručuje turistička zajednica grada Đakova, a ispred turističke zajednice gospođa Marija Burek. Nagrada ide dječjem vrtiću Vila za masku Maslačci. Također, u kategoriji dječjih vrtića nagrada ide i dječjem vrtiću Mažuranac za masku Veseli semafori.
Prelazimo na sljedeću kategoriju, a ovdje će nagrade u ime grada Đakova uručiti gospodin Robert Francen, zamjenik gradonačelnika. U predškolskoj skupini, dakle kategoriji predškolska skupina, nagrada ide predškolama Viškovci, Ivanovci, Drenje, Potnjani, Satnica Đakovačka, Gašinci, Gorjani, za masku Šarvi cvjetovi. U kategoriji obrazovna skupina nagrada ide Dječjem vrtiću Luke Botića za masku Mali zvončari. Prelazimo na sljedeće kategorije, a nagradu će ispred pivovara Osijek uručiti mladi gospodin Marko Birtić. U skupini odraslih nagrada ide kulturno-umjetničkom društvu Šokadija iz Budrovaca za masku Krpilonce. Imamo li koga ispred kuda? Šokadija iz Budrovaca. U kategoriji najveselija skupina, nagrada Osječke pivovare ide, a kome drugom nego opatijskim dvorskim ludama, Lumber klub Opatija. Evo stižu dvorske lude, ali baš su zaseli na tribine pa im se ne da. Evo idu, stižu nam. Na redu su nam kategorije najoriginalnija muška maska i najoriginalnija ženska maska. Nagrade daruje, sponzorira, da tako kažemo, grad Đakovo, a uručit će ih gospodin Robert Francen, zamjenik gradonačelnika. Najoriginalnija muška maska ide sviraču klarineta iz Puhačkog orkestra DVD-a Đakovo. Je li nam tu možda svirač klarineta? Klarinetista? Nije klarinetista, ali će evo u ime DVD-a Đakovo nagradu preuzeti gospodin Klemen. Najoriginalnija ženska maska ove godine proglašena je rasplesana balerina Maškarske udruge Krnjeval iz Brista. Bili su na čelu kolone jedna ženska i jedna muška balerina. Na kraju su u krugu plesali njih dvoje. Onaj muški baletan koji je bio u samome krugu, dakle, ipak je on ženska balerina. Ne taj, onaj jedan gospodin koji je bio u samome krugu u sredini, nema ga. Pobjegao je negdje, ha?
Prelazimo na sljedeće kategorije. Nagradu je osigurala državna ergela Lipicanaca Đakovo. Nagrade će uručiti ispred državne ergele gospodin Pavo Sabolski. Najbolja tradicijska maska odrasli ide grupi Halubajski zvončari Viškovo. Evo je ovaj gospodin balerine na kojemu smo u prvome mislili, bio je baš onako lijepo rasplesan. Neka ne zamjeri gospodin druga balerina, obojica su nam zanimljivi, ali ovaj nam je ostao u sjećanju, gotovo sve su dame primijetile da on ima crvene tange. Eto. Sljedeća nagrada, najbolja tradicijska maska dječja. Također nagrada državne ergele Lipicanaca Đakovo. Ide dječaku na čelu skupine Vukojevački starcevi. Onaj mali dječak koji je bio, dakle, u ovoj skupini Vukojevačkih starceva. Imamo li koga tu iz Vukojevaca? Ima ih? Nema ih. Dobro, nagradu ću uručiti nešto malo kasnije. Vjerujem da ste primijetili onog najmanjeg koji je bio među njima i koji se zanimljivo borio sa onim svojim štapom. Dolazimo i do posljednje kategorije, posljednje nagrade, koju će u ime grada Đakova uručiti Robert Rancem, zamjenik gradonačelnika. Najoriginalnija moderna maska ide omiškim gusarima iz Omiša, KPU Omiški gusari, ribarenje u Savudrijskoj vali. Dolazi gospon Pahor. Sad prije no što siđete sa pozornica, jedna zajednička fotografija, ja ću se malo maknuti u stranu da vas svi mogu zajedno fotografirati. Đakovo, Đakovo grade, divan, divan si ti. Bandićevac i tvoja vina, daleko poznati. Đakovo, Đakovo grade, divan, divan si ti. Bandićevac i tvoja vina, daleko poznati. Hey! Ulice tvoje su male, dva parka i katedrala. Volim te, Đakovo grade, i tvoja sela mala. Ulice tvoje su male, dva parka i katedrala. Volim te, Đakovo grade, i tvoja sela mala. Najljepši grad na svijetu, Đakovo, to si ti. Kako kaže?
najljepši grad na svijetu. Čako, to si ti, ponte lipi canci, svuda su poznati. Volim te grade, volim te ko sunca sjaj. Tu je i selo moje, moj rodni Zavičaj. Volim te grade, volim te ko sunca sjaj. Tu je i selo moje, moj rodni Zavičaj. Slavonijo, dok ti ime traje, čuvat ćemo tvoje običaje. Aj, čuvat ćemo tvoje običaj. Osa, sa, sa! Se zanijalo, da je večer ne bi ni valjalo, aj da je večer ne bi ni valjalo, Thank you.
Idemo dalje.
važu. Opa! Moja ilicija, Karavušo, Karavušo.